počeo je 1. siječnja 2019. Budžet projekta iznosi 2.846.100 eura, od čega je udio Agencije za ruralni razvoj Zadarske županije 220.000. Opći cilj projekta je povećanje sigurnosti hrvatskog i talijanskog područja Jadrana kod prirodnih katastrofa i katastrofa koje su uzrokovane ljudskim djelovanjem kroz poboljšanje mjera i instrumenata za prevenciju i upravljanje u slučaju opasnosti. Projekt ima tri specifična cilja. Prvi cilj se odnosi na opremanje lanca za pobjedanje civilne zaštite sa sustavom za podršku odlučivanju, koje je zasnovano na društvenim mrežama. Zatim, drugi cilj je potaknuti sudjelovanje građana kao tzv. Aktivnih senzora hitnih slučajeva. I treći cilj se odnosi na usklađivanje hrvatskog i talijanskog zakonodavstva u upravljanju rizicima. Na projektu uz Agenciju za ruralni razvoj sudjeluju regija Lize kao vodeći partner, Splitsko-dalmatinska županija, regija Veneto, Fakultet građevinarstva na sveučilištu u Splitu, EU Relations, sveučilište u Bolonji, općina Paskara, Jadransko-jonska euroregija, cijeli grad Dubrovnik. Znači, u sklopu projekta će se, to jest već se razvila EDSS platforma o kojima ćemo nešto više reći naši stručnjaci iz konzultinga. Ja ću samo kratko reći da je glavna karakteristika tog softvera objedinjeni prikaz informacija na karti, odnosno objave građana na društvenim mrežama, plus senzori, plus izrada scenarija razvoja kriznih situacija s potencijalnim rizicima. Ovo su neke od funkcija softvera, o kojima će također biti nešto više riječ kasnije. Dakle, najbitnije je istaknuti da taj softver pomoću ključnih riječi povezuje informacije sa žurnom situacijom, sa geolokacijom, te se prikazuje geolokacija na karti s opisom događaja i vremenom objave, te se prema vrsti događaja, odnosno prema vrsti katastrofe, izrađeni scenariji pohranjuju u softver i mogu se ponovno koristiti na platformi. I korisnici toj platformi pristupaju po tom korisničkog imena i lozinke. To je nekakva schema koja prati rad i prate platforme. I to je u principu s moje strane to. Još bih samo za kraj dodala kako se društvene mreže koriste više u Italiji nego u Hrvatskoj, te kako je komunikacija putem društvenih mreža usmjerena prema građanima, te kako je jedan od izazova projekta odabir vjerodostojnih i relevantnih informacija sa društvenih mreža, odnosno treba znati pravovremeno odabrati koje informacije su točne, a koje informacije nisu vjerodostojne. I platforma omogućuje pretraživanje društvenih mreža pomoću ključnih riječi koje se pojavljuju u dojavama i opisima, odnosno u tzv. hashtagovima. To je sve s moje strane. Sad ću riječ prepustiti dalje